Pa ja bih napravio prvo jedan mali uvod, a to je da sam ja u skladu sa članom 20 poslovnika o radu općinskog vijeća dana 9.3. zakazao sjednicu kolegije općinskog vijeća na kojem smo definirali nacrt dnevnog reda za 35. redovnu sjednicu, datum i vrijeme održavanja iste. Tako da prema poslovničkoj proceduri mi smo 35. sjednicu zakazali, kao što ste vi i rekli, 18.3.2020. godine, isključivo iz jednog razloga što je na 34. sjednici proistekle su dvije odluke, a ticale su se imenovanja upravnih nadzornih odbora javne ustanove Rad Lukavac i javne ustanove Dom zdravlja Lukavac. Načelnik je u skladu sa poslovničkom statutarnom mogućnošću, to je član 44d, iskoristio mogućnost da se data odluka preispita i vrati njemu kao odluka općinskog vijeća u konačnoj verziji. Zato smo mi zbog toga zakazali bili ovu 35. sjednicu 18.3. No, međutim, novonastala situacija kada je u pitanju pandemija koja vlada širom Europe pa i širom svijeta, uključujući naravno i našu malu Bosnu i Hercegovinu, vis-a-vis ono što preporučuju više instance naše vlasti pa i sama vlada Federacije BiH, mi smo u tom duhu, prije svega vodeći računa o zdravlju svakog tog vijećnika i naravno svakog građanina Federacije BiH, donijeli sljedeći zaključak koji je proistekao na današnjoj vanrednoj sjednici kolegije općinskog vijeća održanoj ovdje u prostorijama ove općine Lukavac. Dakle, u cilju sprečavanja širenja zaraze koronavirusom, a imajući u obzir naredbu kriznog stožera Federalnog ministarstva zdravstva broj 01-33-1472/20 od 12.3.2020. godine, zaključak vlade Tuzlanskog kantona broj 02-1-04-92-087/20 od 12.3.2020. godine, te zaključak kriznog štaba Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona broj 13/1-33-2027/10/20 od 12.3.2020. godine i zahtjeva općinskog načelnika za održavanje sjednice općinskog vijeća broj 02-45-62-4-1/20 od 16.3.2020. godine odgađa se održavanje 35. redovne sjednice općinskog vijeća Lukavac zakazane za 18.3.2020. godine. Mi smo zaista uz maksimalnu odgovornost svega onog što poduzima i krizni stožer Federalnog ministarstva i Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona, krizni štab i ostala ministarstva upravo u skladu sa tim dopisima i naredbama donijeli i naš zaključak, kako sam već pročitao, da se ova sjednica odgodi do daljnjeg, do onog trenutka kada se budu stekli, ja bih rekao, jedni povoljni i normalni uvjeti, prije svega s aspekta bezbjednosti, za nastavak te sjednice, odnosno održavanje te sjednice.